Kako to često bude u ratu, najveći heroji ne dočekaju pobjedu. Tako je nažalost bilo sa Rudolfom Perešinom. No sjećanje na ovog velikana ne blijedi ni 21 godinu nakon njegove pogibije i 25 godina od legendarnih riječi "Ja sam Hrvat, ne mogu i neću pucati na Hrvate." Rudolf Perešin, od Milja zvan Rudi, poginuo je na borbenom zadatku u akciji Bljesak 2. svibnja 1995. godine. Rudolf Perešin rođen je u Gornjoj Stubici, a odrastao u Ivanić-Gradu, gdje se svake godine odaje počast njegovu junaštvu. 25 je godina prošlo, obilježavamo znači obljetnicu zapravo dana preleta Rudolfa Perešina avionom u Klagenfurt. Ono što je bitno možda tu naglasiti je definitivno njegova rečenica "Ja sam Hrvat i ne mogu znači pucati na svoj narod." To je tada, u to vrijeme sasvim sigurno bila izuzetno velika, hrabra odluka, pokazuje jednu odlučnost i jednu ljubav prema domovini i mislim da je to ono što moramo gajiti, da upravo danas u vremenima kada nam je evo potreban i gospodarski razvoj, gospodarski rast, potrebni su također ljudi koji na isti takav način mogu se uhvatiti u koštac sa problemima i za svoj narod, za svoju državu prionuti poslu i osigurati zapravo, rekao bih, gospodarsku stabilnost i blagostanje hrvatskog naroda. Mnoštvo Ivaničana, u tišini i pognutih glava, razgledalo izložbu postavljenu u čast pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane Rudolfa Perešina i Vlade Bezuka, obiteljske fotografije, uniforma, povelje, makete helikoptera. U muzeju Ivanić-Grada časno predstavljaju Rudolfa Perešina i Vlado Bezuka. U mnoštvu lica ističe se najtužnije, no istodobno i najponosnije lice, Ljerke Perešin. Nikako ne može sjećanje blijediti, jednostavno samo možete naučiti živjeti sa tim. Dakle, to je ono, kad ste to postigli, onda vam je puno lakše. Uvijek je to nekako kod mene 5. mjesec, dakle, na vrijeme Bljeska, kada je moj suprug poginuo, i ovaj 10. mjesec, dakle, obilježavanje preleta. Dakle, to su 2 mjeseca koja su definitivno najviše posvećena Rudiju i ja zbog toga, teško je reći biti sretan, ali sam zadovoljna, dakle, da se čuva uspomena na njega, da se bilježi i da ostaje zabilježeno. Ne zbog mene, nego zbog naših mladih, zbog povijesti koju moramo znati naučiti i moramo znati šta je naša povijest i šta je Domovinski rat. Evo, to je ono zbog čega ja nastojim da ima čuvanje uspomena na nju. Ja svoju uspomenu nosim, meni to ne treba, ali zbog mladih. 12. memorijal Rudolfa Perešina nastavio se na sportskom parku Zelenjak, gdje je mnoštvo okupljenih Ivaničana imalo priliku prisustvovati iskakanju padobranaca i spuštanju helikoptera Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane. Drugu godinu za redom možemo reći da nam je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo izašlo u susret, da ćemo ove godine imati priliku vidjeti i padobrance, da ćemo imati priliku vidjeti i prelet MIG-a, a također i krila Oluje, uz znači slijetanje helikoptera koje smo imali prošle godine. Zadovoljstvo mi je, evo ga, što imamo tako dobru suradnju, a je zadovoljstvo što se evo u čast našega Rudija to obilježava na ovakav način. Da, poznavao sam Rudolfa Perešina. Bili smo zajedno pripadnici 21. lovačke eskadrile unutar Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Bili smo prijatelji. Riječi su pukovnika Samira Ćorića, pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Još od Bihaća se znamo, znači od bivše Jugoslovenske narodne armije. Poslije preleta gospodina Perešina uspostavljeno je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Radili smo sve zajedno do tragičnog 2. svibnja 1995. godine. Gospodin Rudi prije svega bio je jako veliki prijatelj. Društvo s njim bili ste opušteni, a osim toga bio je jako veliki profesionalac, a iznad svega bio je domoljub koji je u određenom potrebnom trenutku učinio jedno od najvećih dijela za Republiku Hrvatsku. U određenom trenutku sa ispunjavanjem nekakvih zadaća koje su se nametale 1991. godine, Rudi je našao pravi trenutak kada je odlučio da će napraviti to djelo i učinio je to, naglasio je pukovnik Ćorić. Sam njegov čin je značio za Republiku Hrvatsku ne u toliko koliko je prebjegao sa avionom u
i dovezao avion u Republiku Austriju, nego s tim što je učinio na nekakvom medijskom eksponiranju Republike Hrvatske. Promidžbeni šator Hrvatskog ratnog zrakoplovstva postavljen je u sklopu 12. memorijala Rudolfa Perešina, a sa ciljem kako bi se najmlađim posjetiteljima, ali i svima ostalima, približilo i pojasnilo što je to Hrvatsko ratno zrakoplovstvo te kako postati pilot. Da bi postali pilot morate završiti jednu četvrogodišnju srednju školu. Naše preporuke su uvijek neka gimnazija ili neka tehnička škola koja će vam dati dobre temelje. Tražimo kandidate koji su prije svega sportski tipovi, koji su dobri sa matematikom, koji su dobri sa fizikom, koji govore engleski jezik. I nakon toga se oni prijavljuju nakon četvrogodišnje srednje škole u svoj ured za obranu, koji i dalje vodimo kroz faze ispitivanja. To su razno zdravstveni pregledi i ko to zadovolji, onda upisuje Fakultet prometnih znanosti. Nakon fizičkih provjera, te prije samog upisa na fakultet, još je jedna vrlo bitna faza, selektivno letenje, gdje kandidati u 10 sati moraju savladati osnovne letečke vještine, poput polijetanja, slijetanja i osnovnih manevara. Te oni koji zadovolje te osnove, dobiju priliku da samostalno lete, čime je osnovna selekcija završena, te tek tada započinje pravi studij. Radoznalim i zamišljenim najmlađim Ivaničanima u glavi je bilo pitanje kako je to biti pilot. Pa ja sam pilot 11 godina, znači ja sam letač baš 11 godina plus ove godine studija i teško opisati kako je biti pilot. Mnogi su mi pitali kako je to biti, kako je to prvi put letjeti. Nešto najbliže što vam mogu opisati, ne smijem reći u kameru. Strah nije prisutan, uzbuđenje je prisutno, ali sve to stvar, postaje stvar rutine i trenaže. Satnik Amir Vites naglašava kako u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu ima sjajnih pilotkinja, te je jedna od prvih dama Dijana Doboš, koja je članica akro skupine Krila Oluje, no postoje druge djevojke koje su sjajni piloti. Vjerujemo kako je svim prisutnima jedan od najposebnijih trenutaka bio nastup akrobatske grupe Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane Krila Oluje u trajanju 6 minuta. 12. memorijalu Rudolfa Perešina nazočio je zamjenik gradonačelnika Ivanić-grada Željko Posilović. Poseban dan za Ivanić-grad, za naše građane, za našeg Rudija Perešina, jer ovo radimo u čast Rudija Perešina, obilježavamo njegov prelet koji je on napravio ovog 25.10.1991. iz Bihaća u Klagenfurt. Ovo je 12. memorijal Rudija Perešina. Ja sam već u organizaciji od 2007. godine. Samog memorijala. Imam nekog iskustva, ali ovo je posebno danas gdje smo imali spuštene padobranaca, spuštene helikoptera, Krila Oluje koji su napravili akrobatske letove iznad našeg grada Ivanića, gdje je to trebalo sve osigurati, sve posložiti da ne bi došlo do neke ozljede treće osobe, a treće osobe su svi ovi naši građani, učenici koji su pratili ovu priredbu. Radili smo dosta na tome i nadam se da je ovo sve uspjelo. 25 godina kasnije, zamišljena lica, ponos, iskakanje padobranaca, spuštanje helikoptera, nastup Krila Oluje, pripadnici Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane i još jedan pozdrav. Sve je to Rudolf Perešin, sve je to Ivanić-grad.